1995. godinu pamtimo jer je konačno završio rat u Hrvatskoj, a u svijetu se obilježavalo 50 godina od prethodnog velikog rata. Ja sam tad bio na fakultetu i odlučio sam da ću možda malo više spremiti knjige, a možda malo manje ne posjećivati muzeje nego tulumariju. Dijelom sam uspio, neću sad reći kojim dijelom, na top pjesmicama tada je harao, kulio sam svojom pjesmom Gangsta Paradise, a ta pjesma je isto bila dosta poznata u filmu Dangerous Minds sa Michelle Pfeiffer. Michelle Pfeiffer je glumila osobu koja je postojala u stvarnom životu, Lou Ann Johnson, koja je bila u Marincima, nakon toga je došla u neku kalifornijsku srednju školu i iskoristila ovaj set vještina koji je stekla u Marincima da bi tamo to nekako izvela. Ono što je meni zanimljivo ovdje je da je ona ta prava osoba rođena u Pensilvaniji, jer u Pensilvaniji počinje i naša priča. Ovo je Pittsburgh. U Pittsburghu je bio čovjek po imenu, vidim nek su bili u Pittsburghu izgleda, u Pittsburghu je živio te iste godine čovjek koji se zvao MacArthur Wheeler i imao je genijalnu ideju. On je bio sitni kriminalac i zaključio je da bi bilo super kad bi mogao opljačkati banku, ali da ga nadzorne kamere ne uspiju snimiti, da ga ne uspiju prepoznati. I sjetio se što se radilo ranije u školi i znao je da postoji nešto što se zove nevidljiva tinta. Jeste čuli za to? Možda ste i sami radili. Dakle, ako iscijedite limun i napišete nešto s tim sokom po papiru, kad se osuši ne vidi se, onda malo s upaljačom zažarite i tekst se pojavi. I tako je onda mazio svoje lice sa limunom, otišao u jednu banku, opljačkao je, otišao u drugu, opljačkao je nju. Nakon toga valjda je doma s upaljačem skidao nevidljivu tintu, kad je ono došlo, policija je uhapsila. On je bio totalno izvan sebe, kako su oni uspjeli njega prepoznati na nadzornoj snimci, kad imao nevidljivu tintu. Dakle, ovakav slučaj bi mogli stručno nazvati ovaj glupko tri ponoći. Međutim, to bi mi napravili. David Dunning i Justin Kruger sa sveučilišta Cornell su zaključili da možda i nije baš tako da je taj čovjek po nečemu specifičan, a da smo mi jako drugačiji od njega, nego su oni nekako i na temelju nekog svog ranijeg iskustva zaključili da možda ipak tog MacArthura Willera ima i u nama negdje. I napravili su jedan zanimljiv set pokusa, odnosno testova. Jedan je testirao smisao za humor, drugi logičko rezoniranje, treći gramatiku i uzeli su svoje studente, dakle ne neke lokalne kriminalce, i testirali ih da vide koliko su uspješni. Ono što je važno ovdje reći je da su oni, naravno, nakon testiranja njih podijelili u četiri skupine, ove najlošije, nešto bolje, još bolje i najbolje. I ono što je njih zanimalo je što ti ljudi prije testiranja misle kako će napraviti taj test. Ovo je jedan od ovih grafova iz tog njihovog rada, svi su manje više isti bili. Dakle, ova zelena linija ovdje nam pokazuje upravo te četiri skupine. Dakle, ove najlošije, nešto bolje, još bolje i najbolje prema rezultatima. A ovo tu su njihova predviđanja svojih rezultata. Ovdje možete vidjeti dvije važne stvari. Prva stvar je da ovi koji nemaju pojma o ničem su mislili da su uprilično dobri. I taj, čak i za ove koji nisu tako loši, zapravo su mislili da su sasvim dobri. Druga stvar koja je jako važna ovdje je da ovi koji su stvarno jako dobri su mislili da su možda nisu toliko dobri. Sad zamislite takvu situaciju, kažemo, ovo su sve ljudi koji su upisali Cornell, dakle nisu to neki bezveze ljudi, i svi smo takvi, svi ovo imamo. I sad zamislite situaciju u kojoj u nekoj TV emisiji sjede dva čovjeka. Jedan je onaj koji nema nikak pojma o ničem i došao je razgovarati o tome. I jedan koji zna sve o tome. Koji od njih će izgledat više samopouzdan? Kome ćete vjerovat? Jel da je to problem? I mi se srećemo s tim problemom često, ali eto, mi nismo pametna nacija, znamo da kod nas sportaša i genijalaca ima koliko čovjek želi. Mi znamo, nećemo se mi samo na taj dojam, mi ćemo malo pogledati podatke. I evo vam jedan primjer s podacima.
Ne znam, se vidi, ali ako se ne vidi, nije problem, ispričat ću. Dakle, u američkoj vojsci, odnosno u mornarici, istraživalo se koliko se mornara utopi. I promatralo se koja je situacija, dakle, oni su vidjeli da se neki mornari utope i imaju prsluk na sebi, neki mornari se utope i one nemaju onaj prsluk za spašavanje. Pokazalo se da je broj onih koji su se utopili, a imali su prsluk za spašavanje, puno veći od ovog drugog. Možemo li na temelju tih konkretnih, čvrstih podataka zaključiti da bi možda bila dobra ušteda da se jednostavno ukinu ti prsluci, jer vidimo da ovaj više se ljudi utapa s njima nego. Ovaj primjer je namjerno ovako da vas malo nasmije, naravno da ne. Ono što nama nedostaje je znanje o konkretnoj situaciji. Naime, u američkoj vojsci, odnosno u mornarici, mornari navlače prsluke samo u slučaju ozbiljnijeg nevremena. A kad je ozbiljnije nevreme, naravno da je veća šansa da će neko opast preko palube i da je veća šansa da će neko ko se utapa teže spasiti. Dakle, inače, ovo je primjer takozvanog Simpsonovog paradoksa kojeg sam uzeo sa stranice Vanja Work, koju apsolutno preporučam, na hrvatskom je zato jako super, i pokazuje vrlo lijepo koliki je problem, čak i ako imamo podatke, dakle osoba koja je samouvjerena iznosi konkretne podatke, koji zapravo, ako ne znamo to područje dobro, mi nećemo moći znati što je ispravna stvar, nećemo znati, pogriješit ćemo kao što bi pogriješio neko u ovom šašnom primjeru. Zadnja stvar koju vam želim pokazati prije nego što pređemo na nekakve konkretne primjere je ovakav slučaj, možda znate za njega, dakle ima vagon se otkačio, vozi velikom brzinom po tračnicama, tamo negdje u daljini je pet radnika, ima one slušalice, nešto kopaju, i vi stojite kraj pruge i vičete, ej ljudi, maknite se, ne čuju vas. Kraj vas stoji skretnica, možete ga prebaciti na drugi kolosijek, međutim i na tom tračnicama je jedan od radnika, on isto ima slušalice, isto kopa. Koliko vas misli da bi bilo ispravno stvar napraviti i pokrenuti ovu skretnicu? Možete ruku dići ako mislite da treba. Ne bojte se. Slobodno, mislim, ako mislite da je to ispravno. Dakle, u svim istraživanjima koje su napravljene na ljudima, gdje nije bilo ovako malo, možda straha više nego to, većina ljudi, debela većina ljudi, misli da je u redu u takvoj situaciji spasiti ovih pet, pa eto jedan iz strana. To je jedan od najpoznatijih problema koji se istražuje u psihologiji zadnjih dosta godina. Ne znam, preko stotina je radova napravljeno i doktorata na temelju njega. I američka pravnica Judy Jarvis Thomas je napravila jednu drugu varijantu tog problema. Ona je rekla, šetate se ulicom i naiđete na bolnicu. U bolnici leži pet pacijenata. Dvojice trebaju bubreg, jedan treba jetru, jedan treba pluća, jedan treba srce. Oni su u krajnjoj fazi svojih bolesti, ako ne dobiju transplantaciju, oni će umjeti. Ulicom prolazi čovjek koji ima sve te organe i savršen je donor za njih. Ko sad smatra da bi bilo u redu ubiti ga i uzeti te organe? A dignu ruku, hoće još neko dići. Jelena neće. I njezino pitanje je bilo, ona je bila pravnica i ovakve stvari se rješavaju na sudu. Koja je razlika? Spašavamo pet života da bismo, uzet ćemo jedan. Matematički je isto. To je jedna stvar gdje se ljudi boje znanstvenika, boje se znanosti, jer vjeruju da će znanstvenici u ovakvim situacijama, poput umjetne inteligencije, recimo s filma Ja, robot, zbog ovoga da neće vidjeti razliku. Da smo i poput nekih robota. Međutim, mi svi osjećamo ovu razliku i mi znamo da čak i kad imamo najveće stručnjake, čak i kad imamo sve podatke, nešto još postoji tu, postoji neka razlika, postoji nekakav ljudski faktor. E sad, mi smo pokušavali kroz ove, ko što je Marko spominjao, pokušavali smo nekako privući te znanstvenike, objasniti im koji je problem, što mi vidimo kao problem u komunikaciji sa javnošću, da se ljudi nekako manje boje. Ja sam radio preko skeptika u pubu gdje bi jednostavno skupili ljude koje zanima znanost i znanstvenike, pa ih spojili negdje na pivi, pa onda idu malo
ležerni razgovor. I na jednom od takvih razgovora dovukli smo čovjeka koji je bio glavni u Hrvatskoj za GMO, za genetički modificirane organizme. I pitali smo ga, dobro, šta je te GMO? I sad je on nam objasnio, prije se je križalo, pa je to trajao 100 godina dok dobijete nešto. Onda nakon toga se bacio neki kemijski mutagen, dobio se ninja kornjače, ili se mogu dobiti nekakvi totalno izmijenjeni organizmi gdje je sve taj DNA se sad totalno razbije, onda se oni nekako preklope i sad jedan od 100 tih takvih je bio dobar. To je ono kako smo dobivali hibride kukuruza. I on kaže, e sad mi pokušavamo uzeti jedan komadić tog DNA i nekako ga namjestiti u stanicu. I taj komadić DNA treba proizvoditi točno određeni protein, hoće li to biti neki vitamin ili malo više nekakve, da taj plod bude veći, da ima više šećera, da ima više masti, što god treba, to će raditi. Sad smo mi rekli, dobro, pa to zvuči bolje nego zalijevati sa kemijskim mutagenom, s jedne strane. S druge strane, dobro, ali ti nama hoćeš zapravo da mi, ti si pobornik GMO-a, kaže, da, jesam. Dakle, ti hoćeš da GMO uđe u Hrvatsku? Ne. Zašto nećeš da uđe? Mislim, znamo da si plaćenik, ne? Ono je zli film, jer te ne plaćaju dovoljno, po čemu stvar? Kad smo na pivi možemo se i tako razgovarati. I on kaže, ne, u Hrvatskoj su polja mala, rascijepkana, ako hoćete GMO morate imati veliko polje i onda se to isplati, ovdje se ne isplati. I kaže, još uvijek se ljudi boje GMO-a, pa onda ako se ljudi boje GMO-a, lakše je prodavati, naljepite naljepnicu, nije GMO koja je potpuno besmislena, ali ako se ljudi boje, bolje se prodaje to. Jedino što ne želim reći da je to opasno, jer nije. Svi radovi koji su sugerirali da postoje neki problemi, nakon što su se malo pogledali polje, ispalo je, nema nikakve opasnosti. Ali, ponavljam, svi znanstvenici u Hrvatskoj koji se bave GMO-om će reći da nema potrebe da se uvodi GMO ovdje. Još jedna takva stvar. I sad naravno, što se događa s takvim čovjekom kad on dođe negdje u emisiju? Njega ljudi pitaju, pa je li GMO opasan? Kaže nije, kako možete to pričati, pa vi ste dio neke velike zavjere. I sad svi molekularni biolozi su dio velike zavjere. Ovdje su svi piloti, svi meteorolozi, svi tehničari, svi mehaničari na aerodromima, svi su dio velike zavjere. Ovo su vidjeli ste sigurno slike, tu je chemtrails, jel da je, cure van. Ovo su slike kao što je piše dolje, ovo je konkretno iz Boeinga, dakle kad testiraju novi avion, onda ga napune sa bačvama i stave vodu unutra, onda te voda zapravo glumi putnike. Jeftinije nego staviti ljude pa ih plati u ovom avionu. Još je luđa stvar, ako čovjek malo razmisli, dakle ovi znanstvenici koji se bave meteorologijom, kaže pa čekaj, zašto izbacuješ otrov ili bilo šta na 5 km? To ovdje ko zna gdje. Kada staviš, usipaš u vodu, podmitiš tam nekakva dva lika i u vodu baciš, ako hoćeš nešto ubaciti. Uzmiš kamion, ima jedan auspuh mu je za benzin, drugi auspuh mu je izbacio chemtrails po gradu. Zašto na 5 km? Nema nikakvog smisla. Znanstvenici to znaju, ali jako teško objasniti ljudima koji se bore. Ovo je razlog zašto se danas marširalo. 2016. objavljena je studija koja je objedinila 7 ovih studija iz raznih godina, a te studije su pokušavale objediniti sve što se napravilo u istraživanjima promjene klime. I svaka od ovih studija, 7 koje su analizirane, je pokazala da je 100%, 97% i ne znam koliko posto istraživanja pokazuje da se klima mijenja i da su ljudi krivi za to. I sad, što je vjerojatnije? Da su svi ovi ljudi plaćenici, i pitanje je ko ih plaća, Greenpeace koji nema baš ne šlove i ove neke lokalne udruge zelene, ili je možda vjerojatnije da ovih 3% ovdje su neki ljudi koji jednostavno su, ili je napravljena greška u metodologiji, ili je sasvim normalno u znanosti da nekad na temelju podataka koje imate dobijete rezultat koji je suprotan. I na kraju krajeva, kolika je šansa da neki mali broj tih znanstvenika ovdje je plaćen od naftnih kompanija kao što su bili plaćeni od kompanije koje su proizvodile cigarete da duhan nije kancerogen i kao što su bili plaćeni od naftnih kompanija opet zbog olova u benzinu, da olovo nije opasno. Znamo da se to događalo, znamo da se i sad to događa, ali ne uspijevamo
nikako to prenijeti javnosti. Zato što, iako postoje svi ovi podaci, nešto u kontekstu ne štima. Toga kako mi to objašnjavamo. Jesmo li mi krivi u tome? Ili neko drugi slaže malo bolji kontekst? Dakle, je li matematika jedna, kao što je bilo 5-1 u prvom slučaju na tračnicama i 5-1 u drugom slučaju u bolnici? Ne znam, ali nešto ovdje ozbiljno ne štima. I naravno, jedna od najstrašnijih stvari koja se događa, opet smo doveli liječnike, infektologe i epidemiologe. I u emisiju pitali smo, dakle, vi ste, bavite se cijepljenjem, da, cijepljenjem djece, da, vi zapravo hoćete da cijepljenje bude obavezno. Jer tako to ljudi misle da je, naši liječnici žele cijepljenje obavezno. Oni su rekli, ne, ne želimo. Mi vam samo želimo reći što će se dogoditi ako se djeca neće cijepiti. Dogodit će se to da kad za ospice prijeđe broj 1000, pojavit će se prvi mrtvi. To se dogodilo u Rumunjskoj i danas je broj 21. Možete pratiti dalje, 21 dijete je umrlo potpuno bespotrebno. U Italiji je danas, ja mislim, broj 1000 i ne znam više, 1600, ne znam, Rumunjska gore. Dakle, u Italiji je prešlo 1000, što znači da možete očekivati uskoro, znači, nažalost, javljati nam da djeca u Italiji umre. To je tako. To je ono što znanstvenici mogu reći, to je ono što znanstvenici kažu. Mi ne možemo reći što je ispravno. Kao ona dva slučaja, je li ispravno okrenuti onu skretnicu, ili je ispravno, znači je li ispravno onih 5-1 u jednom ili drugom slučaju, to društvo, to politika, to pravo mora donijeti odluku. Mi samo možemo reći koji su omjeri. Omjeri su strašni. Ovo je ovo što je Marko spomenuo, ja isto nisam mogu vjerovati, ovo je to što mi je čovjek rekao, dakle ovo ako možete, ako ste ih gdje vidjeli, dakle ovo nije zemlja iz svemira, ovo je ravna zemlja, ovo to je Antarktika. Kako je moguće da neko može povjerovati da je ovo stvarnost? Pa može, zato što cijelo vrijeme, u svim ovim slučajevima koje sam spomenuo, su znanstvenici neko ko je potplaćen, laže, govara. U svim ovim slučajima to je način na koji se opisuje te ljude. I onda je logično da neko kaže, ma ne, ovaj tu nekakav Rusin, neki Norvežan, koji jedan ima bazu ovdje, drugi bazu ovdje i onda dođe za 2 sata sa onim skijama, jedan do drugog. Nevjerojatno. I onda ko laže? Laže nas. Ova nas. Ovo je što je sve NASA nama dala, od telefona. Dakle, ovo su spin-off kompanije razne koje su proizvele automatsku inzulinsku pumpu, programirani pacemaker. Zbog satelita možemo komunicirati preko s jednog kontinenta na drugi. Mislim, mogu bi sad 2 sata samo o ovome razgovarati što smo sve dobili od nas. Međutim, ono mene ko znanstvenika može to impresionirati, može mi to biti zanimljivo. Međutim, ovo je ono što me, za što ja zahvaljujem nas i što mislim da je važno za sve nas. A to je ovo. Astronaut koji je snimio ovu snimku sa mjeseca rekao da je jedan od najjačih dojmova njemu bio kad je digao svoj palac i pokrio zemlju. I vidio je cijeli svemir oko sebe bez zemlje. Onda je shvatio kolika je ta zemlja mala, sama, koliko je taj naš dom zapravo krhak i koliko ga lako možemo izgubiti. I napočeo sam ovu priču sa ovim ratovima i sa krajevima ratova. Mi danas, 2017. godine, govorimo o nuklearnoj prijetnji Sjeverne Koreje, o tome kako Rusija prijeti da će baciti nuklearnu bombu u Ukrajini i kako Trump kaže da će odgovoriti. O čemu mi razgovaramo? To je naš dom, jedini koji ga imamo. Moramo svi zajedno raditi, a mi znanstvenicima možemo dati sve što imamo da bismo bolje razumjeli tu stvarnost. I ovu zemlju, i ove mjeseci, i ovo sve. A nakon ovog, ja mislim da jedino što možemo napraviti je... Napriviti.